Svi ćemo se složiti kako su ljubav i zaljubljenost najljepši osjećaj koji nam se u životu događaju. Leptirići u trbuhu, lupanje srca, nemogućnost razumnog zaključivanja, samo su neki od simptoma koji prate zaljubljenog čovjeka. No tek kad početna zanesenost prođe, otkrivamo je li ona prerasla u ljubav i je li osoba pored nas uistinu naša srodna duša. Ljubav nas može učiniti neizmjerno sretnima, ali ona istodobno može izazvati nevjerovatnu bol. Dakako, kad su u pitanju prekidi veza. Bol nakon prekida veze ili braka je neizbježna. Niko ne može odbolovati umjesto tog čovjeka koji je ostavljen, a boluje i onaj koji ostavlja. Ja uspoređujem zaljubljenost sa piratskim softverom, sa onim takozvanom probnom verzijom, koja traje mjesec dana, 2 mjeseca i za toga vam ne prekine se jednostavno, nego počnu vam se isključivati pojedine funkcije tog softvera. Danas su ljudi navikli na puno veza, da pa žele puno veza, tako da ona žalovanja koja su išla do smrti kao u Jadima mladog vetera više nisu tako česta. Priznati psihijatri ističu da su intenzitet i trajanje boli koju proživljavamo nakon prekida sasvim individualni. Ne postoje uopćena pravila. Čim su očekivanja nerealnija, a stvarnost sasvim i daleko od stvarnosti, onda su veća razočaranja i brže dođe do razočaranja. Onaj čovjek koji pristupi životu tako da kaže to mora biti tako kako ja sam zamislio, toga će više boljeti. Psihijatrija je dokazala kako ljubavni brodolom uvijek lakše prebole osobe koje o sebi imaju pozitivno mišljenje i oni koji previše ne mare na mišljenje okoline. Taj čovjek će lakše proživjeti to što se zbiva nakon prekida u odnosu na onog čovjeka čija je vrijednost definirana onime što drugi misle o njemu i onime s kim je on. Stručnjaci upozoravaju da nakon prekida uslijed uobičajene emocionalne rastresenosti ne možemo racionalno rasuđivati, pa si nerijetko stvaramo dodatne probleme. Glavna zamka u koju čovjek upadne nakon prekida je da taj prekid tumači na način da nešto s njim ne valja. Pa je poznato kada vas netko ostavi da je dobro, da se s tom osobom više ne viđate, da ne inzistirate u današnje vrijeme na porukama, na telefonima, a kamoli na kavama. Ako mi prekidamo bez uvida u to, pa živimo opet u jednoj novoj iluziji, da ćemo promjenom partnera sve to popraviti, to je druga iluzija. Proces žalovanja za voljenom osobom razlikuje se od osobe do osobe. A evo, koji su najbolji načini duševnog ozdravljenja? Nekome treba neki mir, povlačenje i neka se čovjek povuče. Nekome treba druženje, međutim najčešće se pokaže da je to druženje na silu. U to vrijeme ona ne treba toliko razgovor koliko treba slušaoca. I tu bi sad trebali doći ne novi ljubavnici i ljubavnice, nego da dobri stari prijatelji. Rano dizanje, aktivnost, tjelovježba, druženje, ići prema ljudima, sudjelovati zajedno sa drugim ljudima u onim stvarima koje nas zanimaju. To sigurno može ubrzati naše procese oporavka. A na kraju treba se sjetiti da smo voljeli i bili zaljubljeni i prije prekida koji trenutačno prebolijevamo. I kako je samo pitanje vremena, kad će nam na vrata zakucati neka nova, ljepša ljubav.